Evo, mi smo na lokaciji gdje smo sinoć, upravo zahvaljujući našim potražnim psima, detektirali osobe koje se nalaze ispod ruševina i nakon što su psi detektirali, ekipa je izvukla, nažalost, dva tijela smrtno stradale osobe. Dobro, što sada dalje radite? Sad dalje pretražujemo još ovo područje u slučaju da ima još nekakvih eventualno osoba kojima treba pružiti zbrinjavanje. Možemo li sada vidjeti kako to izgleda? Može. Recite samo, da li vam je prijavljeno da postoje mogućnost da netko još uvijek je ruševinama? Ne. I ova dva manja potresa koja su bila jutros nisu bile takve jačine i snage i trajanja da bi uzrokovala teža oštećenja u odnosu na ona koja su bila jučer. Tako da danas radimo prvenstveno na zbrinjavanju obitelji u 86 sela. Konkretno imamo 14 zadataka, odnašamo opremu, hranu, odjeću, lijekove i slične potrepštine. Ima li ovdje jedne kuće da nije, da je čitava ostala? Ne. Ništa ne, nije čitava? Sve kuće su većim dijelom srušene. I svi su evakuirani stanovnici? Svi stanovnici su s ovog područja evakuirani i nalaze se u vojarni u Petrinje. Tamo je preko 300 ljudi, jel tako? Ne samo iz Majskih Poljana, nego sa cijelog područja. Ovog područja. Ovdje ste, dakle, tu iza vas, to je kuća u kojoj su pronađeni otac i sin. Nažalost, što se urušilo se sve na njih? Evo, cijeli objekat je srušen bio na njih. Da. Možemo li to onda... Da li je bilo drugih članova obitelji još? Ovdje ne.